Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvala Isusi Marija, poštovani slušatelji. Srdačan pozdrav na početku nove emisije Kome da idemo? Emisije Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec je glavna urednica, kolega Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Goran Damjenić, te sam za vas pripremio i vodim današnju emisiju. 12. je nedjelja kroz crkvenu godinu, a u izvještaju Lukina Evanđelja danas slušamo o Isusovom govoru koji je apostole polako trebao pripremiti za težak križ kršćanskog života. Dok je molio, Isus je želio čuti od svojih učenika što svijet govori o njemu. Boga, koji nije s ovoga svijeta, zanima što ljudi, obični, slabi i grešni, misle tko je on. Apostol Petar je prihvatio Isusovu pitalicu i odgovorom ti si Krist, pomazanik Boži, pogodio bit Isusova postojanja i već tada pokazao svoju vjeru. Što možemo naučiti od Petrove više nego mudre reakcije? Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, a tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. Na ovaj ljudski govoreći paradoks, ali na druga zanimljiva pitanja, pokušat ćemo dati odgovore u minutama koje slijede. U goste nam stiže naš dragi, velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji u našoj biskupiji. No prije razgovora s velečasnim Leonardom, slušamo vokalno-instrumentalni sastav Damjan i pjesmu Čovjek i svetac. Riječi su tvoje.
mogu mirno otići tamo gdje si ti. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. Dok je Isus jednom u osami molio, bijahu s njim samo njegovi učenici. On ih upita, što govori svijet, tko sam ja? Oni odgovoriše, da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet da neki od drevnih proroka usta. A on im reče, a vi, što vi kažete, tko sam ja? Petar prihvati i reče, Krist, pomazanik Božji. A on im zaprijeti da toga nikomu ne kazuju. Reče, treba da sin čovječi mnogo pretrpi, da ga se riješine, glavari svećenički i pismoznanci odbace, da bude ubijen i treći dan da uskrsne. A govoraše svima, hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka danomice uzima križ svoj i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. A tko izgubi život svoj poradi mene, taj će ga spasiti. Kome da idemo? Dobrodošli nazad, poštovani slušatelji. Slušajte emisiju Kome da idemo. U studiju pozdravljam veličasnog Leonarda Šardija. Veličasni Leonardo, hvala vam na dolasku, dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek. Dok je molio, Isus je upitao učenike što svijet govori, tko sam ja. Pa zašto je gospodina toliko zanimalo što ljudi o njemu misle i govore? Odmah moramo reći kako je gospodin Isus dobro znao što ljudi misle o njemu, odnosno što se to krije u srcima ljudi. Znao je Isus tko mu i pristupa s vjerom, a tko se osjeća kao pod navodnicima prijetnjom u njegovoj blizini. No, postavljajući upravo svojim najbližim učenicima pitanje što drugi misle o njemu, Isus je htio pripremiti teren kako bi nakon toga svakom od učenika osobno postavio to pitanje što upravo oni misle o njemu. Naime, nekako ovo Isusovo pitanje što drugi misle o njemu je i psihološke naravi. Puno nam je iznositi mišljenje nekih drugih ljudi, skrivati se iza mišljenja drugih, nego li jasno iznositi svoj stav. To primjećujemo u današnjem evanđelju. Apostoli odmah daju odgovor na ovo Isusovo pitanje. Odmah govore, drugi govore da si Ivan Krstitelj, drugi govore da si Ilija ili neki od proroka. A na ono osobnije pitanje kasnije, jedno će Petar biti hrabar. Ali temeljno pitanje našeg osobnog rasta u vjeri jest tko je za mene Isus. Ne za drugoga, nego za mene. I poneprije gospodin Isus želi čuti taj naš osobni odgovor. Stoga Isus ova pitanja ne postavlja zbog sebe, već zbog nas. Jer prema onome tko je kriv za nas, tako se onda oblikuju i naše živote. Spomenuli ste Petra. Petar je prihvatio tu Isusovu, nazovimo je, zagonetku i zapravo pogodio bit Kristova postojanja. Petar je bio poznat po svojoj eksplozivnoj naravi, ali što možemo naučiti od ove njegove, pa više nego mudre reakcije? Petar je izrekao potpuno istinu o Isusu. Isus je Krist, pomazanik Boži. I sigurno da je cijeli židovski narod, a osobito apostoli, svi su osjećali da se osoba Isusa Krista ispunjava sve ono što je već davno bilo zapisano u proročkim knjigama. I sada nekako Petar dobiva već možda ovdje tu jednu snagu Duha Svetoga i spreman je u svojoj i vjeri izreći tu istinu na glas. I pokazala se ovdje Petrova odvažnost na riječima. Ali ono što možda ovdje možemo naučiti od Petra je to da se ne bojimo davati odgovore Isusu, odnosno da se ne bojimo s Isusom tražiti odgovore na svoje životne situacije. A također od cjelokupne Petrove osobe možemo naučiti da ono što riječima ispovjedamo, da je to potrebno i djelima posvjedočiti. Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga. Pa, ljudski govoreći, ovo je paradoks, ali radi se uistinu najvećem misteriju naše vjere. Zar ne veličasni Leonardo? Pa, ne bih čak niti rekao da je to samo najveći misterij naše vjere, nego je to i mudrost našeg cjelokupnog života. Razmislimo samo kada smo osjećali ono istinsku radost u svojemu srcu.
onda kada smo radili nešto samo za sebe, ili kada smo nešto iz ljubavi beskompromisno učinili za drugoga. Jedan židovski rabin, Hillel, izrekao je sljedeću mudrost u stoljeću prije Krista: ako neću ja, tko će? Ako ne sada, kada? Ako samo za sebe, tko sam onda ja? Čovjek sam sebe spoznaje tek kada je u odnosu s drugim. Tek kada nešto od sebe žrtvuje i daruje drugome. Tko gleda samo na svoj profit, tko hrani samo svoje ja, taj u neprestanoj životnoj muci. Ali tek kad sebe, pod navodnicima, izgubim u drugome, onda je pronalazim smisao svojega postojanja. Na kraju krajeva, znati odreći se poriva svojega tijela, moći biti neovisan od raznih stvari koje nas bombardiraju u svakodnevici. To zapravo znači da živimo slobodno, da živimo vrijedno Krista. I Krista se upravo zove van iz komfort zone, ali ne da nam oteža život, nego da mi možemo biti ponosni na sebe na kraju svakoga dana jer smo ga proživjeli ljubeći. Završit ću riječima našeg blaženika Ivana Merca: dani u kojima ne učinimo ništa za druge, već samo za sebe, to su izgubljeni dani. Pa možda evo i poruka za slušatelje: nemojte gubiti dane, osobito ne ove ljetne. U službi drugima služit ćemo Isusu i život će nam biti spašen. Veličasni Leonardo, uistinu vam hvala. Poštovani slušatelji, a vama hvala na pozornosti. Nadamo se kako ste uživali u današnjoj emisiji. Želimo vam ugodan i blagoslovljen ostatak ovog vikenda, te prodonosan radni tjedan koji je pred vratima. Prije rastanka donosimo još malo glazbe. S nama su glasnici Nade koji poručuju: tvoja ljubav može sve. S time se opraštamo od vas na tjedan dana. Lijepi pozdrav. Što dobra činiš, žedne i gladne, nahraniš, ozdrave svi, što vjeruju u te, doline smrti ne boje se, zvijezda tvoja što sjaji u noći, neka nas vodi, pute pokaže. Nakon noći olujne svane vedar dan, pjesak tvoje stope dobro znam. Bože, dobri oče, tvoja ljubav nek voli nas. Kada jednom dođe kraj, sve bude prav. Ruku,
istinu ne kaže. O Bože, dobri oče, tvoja ljubav nek vodi nas. Kada jednom dođe kraj, sve bude prav. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.